Poštovani gledatelji, dobro večer, srdačan pozdrav iz studija Vinkovačke televizije i ovoga ponedjeljka. Ja sam Damir Begović i vaš domaćin i u ovom izdanju Niskog starta. Evo što smo vam za večeras pripremili. Nogometaši Cibalije u 15. kolu druge Hrvatske nogometne lige gostovali kod Bistre, koju nisu uspjeli pobijediti i u trećoj ovosezonskoj utakmici. Nisu ni izgubili, završilo je 1-1, a gost Niskog starta trener je nebesko-plave družine Siniša Sesar. U Vinkovcima upriličena svečana dodjela priznanja i nagrada najboljima u utrkama ubrzanja, atraktivne discipline koja se od ove godine nalazi u kalendaru natjecanja Hrvatskog motociklističkog saveza. Pobjednik najsnažnije klase Pro Open je Vinkovčanin Zdravko Petričević. I ovoga vikenda u Niskom startu donosimo pregled svih najznačajnijih događaja iz protekloga vikenda. Odigran županijski odbojkaški, ali i vinkovački malonogometni derbi. O svemu podrobnije u našoj stalnoj rubrici Sportski koktel. A kako ste čuli i vidjeli, Siniša Sesar, naš je prvi jedini gost večeras. Pozdravljam ga na našem studiju, želim ugodne trenutke. Odmah pitam, nije li možda malo prehrabro najavio svih 9 bodova u ova završena 3 kola, dakle Bistra i dvije domaće utakmice Segesta Dugopolje. Dobro večer prije svega. Dobro večer. Pa mislim da nisam, kad sam najavio 9 bodova, pretjerao u tome. Po svemu ono što smo pokazali u Bistri, smo trebali uzeti 3 boda. Znači, solidno prvo poluvrijeme gdje smo mi opet završili sa jednom, ajmo reći, 100% šansom Mandića, ali nismo to, znači, uspjeli realizirati. Drugo poluvrijeme, sasvim druga priča, znači, cijelo vrijeme dominacija uz, ajmo reći, 5-6 izglednih prilika, još jedno 2-3 poluprilike koje opet nismo iz vrlo teških situacija uspjeli realizirati, pogotovo šansa Mandića i Agan Spahića, koji su, znači, imali prazna maltene vrata, ali nisu uspjeli poentirati. Da, dakle, previše toga ste promašili da biste bolje prošli. Završilo je 1-1 nakon prospavane noći. Analiza je kakva? Pa vidi se da imamo neki napredak i u igri i u tim stvaranju prilika, što do sad nismo imali, ali još nam fali taj završni, znači, udarac, realizacija. Kad tu igrači budu, znači, u svojim glavama uspjeli shvatiti kako i šta treba u tim situacijama reagirati, pogotovo što ne treba, znači, toj situaciji kod Mandića, klizeći start kad je mogao lagano goniti loptu u gol. Mislim da oni to trebaju sami shvatiti kako i šta trebaju napraviti i onda će biti puno bolji. Očevici tvrde da ste zakinuti za kazneni udarac u nadoknadi utakmice u 92. minuti. Mi sa klupe nisam, ja recimo isto nisam vidio, iz mog kuta se nije vidio je li to bila ruka ili ne, ali bili su tamo neki igrači koji kojemu rekao i pomoći sudac poslije da je to kao igranje rukom, ali se to ne svira. Sad, šta to znači ne svira se? Dobro, jedno igranje rukom je svirano u prvom poluvremenu, minuta 39. Na tu situaciju su se referirali vaši jučerašnji domaćini tvrdeći da ste počašćeni kaznenim udarcem. Isto, dakle, igranje rukom. Pa sad ne znam isto da li smo mi počašćeni ili ne, ali ja mislim da je bio čisti 11-terac. Po njihovom, igrač okrenut leđima, nije vidio loptu, nije 11-terac. Znači, na zamah naše igrača, točnije Mišića, igrač kreće u blok, okreće leđa i ruka mu nije u prirodnom položaju. Znači, nije u tijelu, nego je raširio ruke. Visi se konelja, tako je. Lopta ga pogađa u ruku. A lopta išla prema golu, jel? Prema golu, šut prema golu. Znači, pitanje, možda je bio gol. Znači, udarac prema golu, lopta pogađa u ruku igrača koji je okrenut leđima. Znači, nema tu, po meni nema ništa sporno, čisti 11-terac. Puljić je do sad bio izvođač svih kaznenih udaraca, njega nije bilo zbog žutih kartona u Donjoj Bistri, pa ste tu ulogu povjerili Conjaru. A tako je, dan prije utakmice iskušao sam par igrača da izvode 11-terac, pošto nema Puljića. Tu su najbolje se pokazali Conjar i Kvjesić. Sam rekao, kad za vrijeme utakmice koji se osjeća bolje, to je Conjar preuzeo na sebe i sigurno realizirao 11 metara. Kada se sve zbroj oduzme, ipak ste vi momčad koja je bila bliža osvajanju preostala 2 boda. Ako je zaključiti iz svega ovoga što ste rekli? Ja mislim da smo mi bili puno bliže i da smo trebali pobijediti. Što kažem, opet iz tih nekih pogrešaka nismo uspjeli osvojiti sva 3 boda. I opet nam se pokrala ta greška. Sličan gol kao protiv Gorice, kao da su precrtali. Znači, isto što nam se ne smije događati, lopta prođe između 2 stopera. Opet nam se to dogodilo i opet smo primili gol. Znači, takve golove više ne smijemo primati ako mislimo
Znači, da, Cibali ove sezone teško može utakmicu završiti bez primjenog pogotka. Pa ja prije svake, recimo, sastanka inzistiram na tome, ako ikako možeš da ne primimo gol. Uvijek ćemo mi stvoriti neku šancu i vjerojatno zaviti. Ali evo, dosta nam je to uspjelo samo protiv, pod mojim osmom protiv Sesveta. Ovo ostale smo, nažalost, primili po jedan gol. Taj jedan nas je protiv Gorice košto, znači da nismo uspjeli osvojiti nijedan bod, ove dvije utakmice, znači Lučko i Bistra, smo dobili gol, a smo opet primili, znači opet nismo uspjeli ostvariti to što smo zacrtali u te dvije utakmice. Dobro, hvala za sada. U nastavku ćemo pogledati rezultate 15. kola. Bilo je vrlo, vrlo zanimljivo. Inter je naletio na nagaznu minu u utakmici protiv Sesveta. Pa evo, molim kolege iz režije da nam puste taj grafički prikaz. Imotski hrvatski dragovoljac 2-2, Segesta Dugopolje 2-1, Sesvete Inter 5-0, Lučko Rudeš 1-0 i Bistra Cibalija, čuli smo, 1-1. Slobodna je u ovom kolu bila momčad Gorice. Evo, ovo pomalo nestvarno zvuči. Inter koji je do prije dva kola bio vodeća momčad, 5 golova protiv Sesvećana, koji nisu loša momčad, da se razumijemo. Pa Sesvete imaju sigurno jednu dobro posloženo momčad, imaju odličnog trenera. Doduše imaju Inter i odličnog trenera i isto tako dobro momčad, ali to vjerojatno tako dođe takav dan. I nama se dogodilo isto protiv Intera, izgubili smo kući 3-0, mogli smo proći gore. Njima, nažalost, od prvo polovreme 2-0, u 46. minuti crveni karton, ja mislim da je to bilo točka na i, da više tu za Inter nije bilo povratka. Ostali rezultati, vidimo, Imotski se jako, jako muči kod kuće, međutim, zato bez problema uzme bodove Vinkovcima. Točno tako. Iako Imotski vodio u ovoj utakmici 2-0, primio gol opet u nekoj sudačkoj nadoknadi, ali eto, vjerojatno u gostima igraju rasterećenije, pa da evo kod kuće, pa to se odražava na rezultat. Segesta je okrenula Dugopolje, Lučko uzeo bodove, jako bitne bodove protiv Rudeša. A Segesta Dugopolje je po meni bio isto derbi, jedna i druga dobre ekipe sa odličnim pojedincima, u Segesti Hrnčević i Šovšić, ili što nije. I u Dugopolju isto tako par igrača koji su došli iz Splita, Vitajić i Serdaršić. On je Špišić. Špišić. Znači, Segesta isto zabila, gubila pa preokrenila. Znači, to je sve tu negdje. Da, to je sve tu negdje. Puno toga se zanimljivo događalo u ovih 15 kola. Nešto ćemo reći o tome, ali nakon što pogledamo ljestvicu druge hrvatske nogometne lige, nakon dakle 15 odigranih kola, u vodstvu je Gorica 26 bodova, Inter je drugi s 25, Sesvete treće s 22, četvrta je Cibalija 21 bod, peto mjesto dijele Dugopolje i Segesta s po 20. Tu se nekako tablica polarizirala. Sedmo mjesto je za Imoćane, bodova 16, po 15 su osvojili Bistra i hrvatski dragovoljac. Rudeš je 10 iz 14 i na 11. mjestu je Lučko s bodova 11. Gorica je, kako vidimo, bila slobodna u prošlom kolu. Propustili ste tu finu priliku da istopite njihovu prednost, da je prepolovite i da ona dođe u sferu zaostatka dostižnog u samo jednoj utakmici. 3 boda. Pa sigurno da smo ispustili jednu dobru priliku, ali to još nije ništa gotovo. Znači, ima još tu puno kola do kraja. Ako već gledamo, ako bude na kraju isti broj bodova izjednačen, znači mi smo tu u nekoj prednosti. Znači, ako mi Gorica završimo sa istim brojem bodova, što nije nemoguće, ako mi krenemo, osvojimo ovih 6 bodova i u drugi dio sezone krenemo kako treba. Znači, tamo se čeka domaća utakmica s Rudešom. Da. Ali ako kažem, budemo na kraju imali isti broj bodova, opet smo mi u nekoj prednosti, jer smo tamo povjerili 2-1 ovdje, 1-0, tako sa istim brojem bodova, mi ćemo biti u prednosti, bar nešto, ako već nismo uspjeli igrati nerešeno ili pobijediti, bar u tom porazu neka korist. Sesvećani su se prišuljali skroz gore, sad su treći, vidimo da dobro igraju. Ovo zaista impresivno, još jednom ponavljamo, ovih 5-0 izgleda, izvuči. Pa impresivno izgleda, ali vjerojatno to je jedan od loših dana i trenera Toplaka i njegovih igrača, još kad dodamo tu crveni karton. Tako da možda i nije neko iznenađenje. I isto tako mislim da puno znači neki igrač Interu, ti izostanci. Nije Bagarića bilo. Bagarića i ovoga njihovog kapetana Ćosića isto. Ja mislim da su to vrlo dva bitna igrača. Mislim da je to i trener Toplak izjavio novinama, da bez Bagarića i bez Toplaka da to nije istaj momčad. Koga Siniša Sesar doživljava najozbiljnijim protukandidatom za osvajanje prvog mjesta? Odnosno, tko je tu najbolji? Po mene u svemu ovome što sam dosta vidio, to je Gorica i na drugom mjestu Inter, ali na prvom mjestu Gorica. Podsjetit ću da ste rekli prije tjedan dana kad ste igrali protiv Gorice da je Gorica jača momčad, bolja momčad od Cibali. Po čemu to? Pa po mene ima više iskusnijih igrača koji su prošli puno više toga.
i pojedinaca koji mogu, znači ako ima raspoložen dan, može riješiti utakmicu tipa Kiš, Dvorneković koji je dosta toga prošao, Jančetić koji igra u Međimurju i negdje, Ivani Labudović koji drže tu njihovu obranu, pa tipa Koprić koji je branio u Varteksu, isto ima prvoligaškog iskustva, pojačali se sa Rakom i Slavim Bulupa, tako da po imenima su jači od nas sad. Dobro, ono što je izvjesno, svatko svakog može dobiti. Evo, sad ću podsjetiti malo samo da ste vi dobili Goricu u gostima. Gorica vas u Vinkovcima, Sesvećani vidjeli smo zabili 5 komada Interu. Inter vas dobio 3-0 u Vinkovcima, a vi Sesvećane dobili u obje utakmice do sad. Totalni kuršlus. Tako je. Mislim da što i tim u idućim utakmicama, što moramo igrati sa Interom i sa Goricom, to je sve moguće. Tako da isto ako budemo igrali s Goricom, u Goricu niko ne kaže da mi nećemo. Da, u tom trećem krugu. Njima da ništa to ne znači. Kako smo mi njih pobijedili tamo, oni nas, tako mi opet ako budemo išli tamo, možemo njih pobijediti. Dobro, Cibaline ambicije su, barem deklarativno, još uvijek napad na prvu ligu. Tako je. Ili kroz kvalifikacije ili... Ili kroz kvalifikacije ili, ali ako ikako moguće da završimo na prvom mjestu, to je bilo puno bolje, ali smo se opekli prošle godine, nismo uspjeli, igrali smo te kvalifikacije, tako da ako ikako moguće da izbjegnemo kvalifikacije. Ako kažem da su Goričani bolji od Cibalije, pojedinačno možda i momčadski, koji su to Cibalini aduti? Po čemu je Cibalija bolja u odnosu na ostale kandidate? Pa mi možda imamo taj neki rating ime i to, ali isto tako na polusezoni. Moramo dovesti vjerojatno 3-4 prava igrača i s njima ući u tu ravnopravnu borbu sa Goricom. Dobro, momče ste preuzeli prije otprilike mjesec dana, 12. studenog, to je 13. dan kasnije nakon poraza od Imotskog. Jeste li u ovih mjesec dana uspjeli ostvariti onu kemiju sa dečkima u slačionici? Jesu li uspjeli usvojiti vaš koncept rada, iako ste već s njima praktički od ovoga ljeta, a u stručnom stožu Cibalije već 2,5 godine? Sigurno su oni usvojili taj konceptnog rada, ali malo se pomalo se dižemo, mislim da atmosfera sve bolja i bolja i da ćemo u ove dvije utakmice to još malo podići tu atmosferu tokom ovog tjedna i uspjeti upisati ove dvije pobjede što su nam preko potrebne. Ono što je razvidno, što se vidi na prvi pogled, već da niste mnogo toga mijenjali u kadrovskom smislu odnosno na svog prethodnika Zorana Tomića. Je li to zbog toga što nemate dovoljno širok fond igrača ili što slično razmišljate kao i Zoran? I slično razmišljamo i nemamo dovoljan fond broj igrača. Mislim, vratili smo Kujundžiju i Bartolovića i Bajića, ali opet to je sad u ovu utakmicu nam je falilo 6 igrača ili 7. Znači, Muženjak se još u 5. minuti već požalio na želučine tegobe, tako da se njega moramo mijenjati u 20. minuti. Tako, dovoljan broj igrača nemamo, ali... Dobro, inače, Zoran Tomić je tek jedan od petorice trenera kojima ste bili asistent u posljednje 2,5 godine. Sve je počelo tamo s Toplakom u ljeto 2014. Je li tako? Ne sa Toplakom. Sa Kopićem, pardon. Sa Kopićem, tako. Pa od svakog nešto sam mogao i vidjeti i naučiti, tako da sam u tom nešto našao, od svega pomalo našao i ja. Tako imam nešto svoje i mislim da to ide sve bolje i bolje. Ima neki dvojbi u javnosti glede vašeg statusa. Jeste li vi trener do zime ili do daljnjega? Kakav je dogovor? Do daljnjega. Tako je. Dobro. Idemo sada se pozabaviti parovima 16. kola. Biće također vrlo, vrlo zanimljivo. U Sigetu se sastaju Hrvatski dragovoljac i Sesvete, u Zaprešiću Inter i Lučko, u Dugopolju Dugopolje Imotski, u Zagrebu Rudeš Gorica i u Vinkovcima pokraj Bosuta Cibalija dočekuje Segestu. Slobodna je u 16. kolu momčad Bistre. Evo, još su vam preostala dakle dva domaćinstva. Segesta prvo, pa onda je Dugopolje. U 18. kolu ste slobodni jer je Pomorac odustao. Plan ste morali revidirati. Dakle, u ovoj završenoj trilogiji nije više u opticaju 9 bodova, ali 7 mjest. Jedan ste već osvojili. 7 je, da. Jedan imamo još, trebamo ovih 6. Ja se nadam da ćemo uspjeti pobijediti Segesto i Dugopolje, ako će to biti opet obe teške utakmice. Obe su kvalitetne momčadi, ali mislim da ćemo naći snage i da ćemo uspjeti, znači, zabilježiti obe pobjede. Dobro, Cibalija ima evidentnih problema u domaćim utakmicama u zadnje vrijeme. 3 gotovo povezana poraza koja su razbijena s onom pobjedom protiv Sesveta. Kako to objasniti? Ne znam kako to objasniti. Vjerojatno i atmosfera ta malo i domaćinski teren i... Pritisak, mlada momčad. Da, tako je. Sve to utječe na njih i onda vjerojatno ne odigraju onako kako bi i oni želili, kako bi ja želili, kako bi svi... Znači, želim. Uglavnom, ovoga tjedna ćete osim nogu morati vježbati i glave, to možda posebno staviti naglasak na taj psihološki aspekt. Pa sigurno, mislim da glave njihove treba malo psihološki aspekt isto tako.
Mislim da sve ukupna atmosfera nije ono oko kluba i u klubu, da se može povisiti na neku višu razinu. Dobro, ako se često i glasno priča u slačionici o predstečaju, onda je logično da se ne može možda 100% koncentracije usmjeriti prema terenu. A dobro, što se toga tiče predstečaja, igrači nisu, ja vidim po njima da nisu 100% koncentrirani, ali nadam se da će shvatiti da sa ovih 6 bodova, da nam ti 6 bodova puno znači i da moramo to ostvariti, znači ako mislimo ući u... Dobro, Segesta, još malo samo o Sićanima koji su u usponu. Segesta je dakle došla evo gore blizu vas na samo bod, jel tako? Doduše na ruku mi je išlo to što je Pomorac odustao pa su im se rezultati obrisali, a Segesta je jedina momčad koja je izgubila Pomorca ove sezone. Međutim, rekli smo Spišić, Hrnčević, Borković, nije loš, jedna solidna ekipa. Izgubili ste 2-1 u Sisku. Izgubili smo 2-1 u Sisku, tako je. Jedna vrlo, vrlo po meni dobra momčad borbena, njihov trener Bujinac, mislim da ima naglasak na to da budu što agresivniji i da vrše pritisak po cijelom terenu. Mislim, vjerojatno da će u Vinkovcima igrati drugačije malo. A dobro, to će nama biti vjerojatno problem. Oni će vjerojatno igrati malo povećenije, da, a nama je ovako teško zabiti. Znači, kad su momčadi otvorene, znači nekad tek kad se zatvore onda. Ali ja se nadam da ćemo naći neku formulu za pobjedu. Vraća se Puljić, to je veliko ohrabrenje. U kandidate će i Zgrablić. S druge strane nema Mišića, nema Lukića. Pa vraćaju se da Puljić i što je veliko ohrabrenje, vraća se i Zgrablić. Znači nema Mišića, morat ćemo naći neko rješenje za lijevi bok. Vidjet ćemo da li će to biti Perković ili Jazvić ili neko treći. Malenica i Lukić su ozlijeđeni. Mišić kartoni. I mislim sad ovo je odsutan i vratar Filipović, on se vraća, ali valjda će se vratiti u optimalnom stanju, on je s reprezentacijom u Dugopolju, protiv Norveške igraju u četvrtak. Imaju neku obvezu još u subotu u Nedelišću, ali on bi trebao doći do subote. On bi se trebao vratiti u petak, znači ne u subotu, nego bi se trebao vratiti dan ranije. Što nam je s kapetanom? Hoće biti spreman za subote? Ja se nadam da hoće, danas nije trenirao, ali mislim da već od sutra će biti u treningu. Siniša, hvala na razgovoru. Za kraj samo poziv navijačima, treba nam. Znači i navijači, da to bude pozitivno navijanje, atmosfera. Znači, kogod može da dođe da da podršku, jer takva atmosfera je jedna pozitivna, nam puno znači. Hvala na razgovoru i bit ćemo, nadam se, opet u prigodi razgovarati o aktualnostima u Cibali. Hvala još jednom. A u nastavku emisije slijedi reportažni prikaz s dodjele priznanja i nagrada najboljim sudionicima nedavno završene sezone u utrkama ubrzanja discipline koja se ove godine premijerno našla pod okriljem Hrvatskog motociklističkog saveza. Utrke ubrzanja po prvi put su ove godine uvrštene u službeni kalendar Hrvatskog motociklističkog saveza među 11 disciplina koje se voze pod okriljem Nacionalnog saveza. Riječ je o iznimno atraktivnoj disciplini na izgled jednostavnih pravila. Tko će brže projuriti stazom dugom točno 402 metra? Izlazne brzine pritom dosežu gotovo 250 km na sat. Momci su dakle doista brzi i žestoki. U Vinkovcima su se prošle subote okupili oni najbolji kako bi im bile dodijeljene nagrade i priznanje za postignuća u protekloj, ponavljamo još jednom, premijernoj sezoni. Sudionici natjecanja su sportaši, vozači koji su uglavnom članovi nekih motoklubova u Hrvatskoj. Imamo klase profesionalaca i amatera. Ove godine su to bile 6 klasa. Prvi puta je to ove godine prvenstvo Hrvatske, što nas posebno veseli. Organizirali smo ove godine 6 utrka koje su se bodovale za prvenstvo Hrvatske i za kup Hrvatske. Imamo 60 vozača koji su vozili trke na 6 utrka koje su organizirane. Nekakav prosjek vozača po utrci je oko 30 do 40 vozača. Posjećenost utrka, znači gledaoca, je negdje između 2 do 5000 ljudi bude po svakoj utrci. Posebno je bilo lijepo vidjeti ovdje u Slavoniji i u Slavonskom Brodu natjecanje koje je bilo u ljetu, gdje se okupilo 10.000 ljudi, uživali u vrhunskim prezentacijama spretnih vozača u brzinama. Sigurno da su to najbolji vozači koji su na našim cestama i svojim primjerom jasno trebaju pokazati i vještinu i znanje za one koji
ma to i nije da tako vedim profesija, ovdje ima puno dečki koji se maltene profesionalno bave ubrzanjem, ali zapravo sve su to ljudi koji svakodnevno su na cestama na dva kotača. To je otprilike 20-ak profesionalaca, ali to nisu profesionalci u onom smislu koji mislimo mi, nego su to nešto kvalitetniji sportaši i koji imaju kvalitetnije motore. Prema tome, te mi zovemo, da tako kažem, profesionalca. Idemo malo i o proglašenju najboljih, zbog čega se u ostalom ovo društvo odabranih i okupilo u Vinkovcima. U klasi serija 600 najbolji je u prošloj sezoni bio Antonio Marić, inače iz Slavonskog Broda, ali član motokluba Križevci. Pa zadovoljan sam, bila je dobra konkurencija i bilo je dobro natjecanje i organizacija i dečki su bili dobri. Idemo dalje. Najbolji u klasi Pro 600 bio je Dominik Nikšić, član zagrebačkog motokluba Gajs. To je nešto zahtjevnija klasa od serije. Natjecao sam se na svim trkama. Bila je sezona izuzetno teška, konkurencija jako velika, a još više je bilo dosta šraufanja i kvarova, ali hvala Bogu, evo, sezona je pri kraju, izborili smo naslov uz puno muke, truda i rada. Mnogo truda i rada, nemalo i novaca, u prošloj sezoni uložio je i naš Vinkovčanin Zdravko Petričević, znan i kao doktor, koji je doktorski odvozio najjaču klasu Pro Open, u kojoj je bio najbolji, najbrži, u konačnici prvak Hrvatske. Vozio sam za Gajs Racing Club i za tim kojeg sam i osnivač, Dojz Dino Racing Team, tako da smo i timski pobjednici. I ja sam pojedinačni. To izgleda 100% učinak, s obzirom da smo i klubski, i timski, i pojedinačni, tako da bolje nije moglo ja. Planovi su ponoviti na godinu naslov i otići u Europu, malo se okušati tamo, da vidimo kako ćemo proći. Alen Majstorović iz Niki Racing tima odlično je prošao u seriji Open u kojoj je osvojio titulu državnog prvaka. Pa nisu bila tako očekivanja, pošto sam tek krenuo u taj sport i to, tako da se vrlo dobro pokazala ova sezona na kraju krajeva i evo osvojio sam prvo mjesto u tom sportu. I je li konkurencija jaka? Pa je, dosta ima ovoga mladih vozača koji su se prijavljivali na utrke, dosta je i novih motora koji su i snažni i to, tada je konkurencija dosta velika. Ali eto, na kraju ispalo to da sam uspio svoj to prvo mjesto. Razlog za sreću i zadovoljstvo imaju i u motoklubu Gajs, koji je osvojio naslov ekipnog prvaka Hrvatske. Vozači Gajsa bili su izuzetno uspješni u svim disciplinama u kojima su nastupali. U dvije klase smo imali ovoga prvake, a u ostalima su bili, ne znam, drugo, treće, četvrto mjesto. O sveukupno imamo oko 20 natjecatelja u klubu, imamo i u drugim klasama, naravno, natjecatelje, želimo se i dalje širiti. Za kraj dodajmo još i to da je završna svečanost održana u prostorijama motokluba Vinkovci. Atmosfera je bila iznimno ugodna. Vinkovčani su pod ko zna koji put iznova iskazali izvrsne organizatorske sposobnosti. Ovim putem želim se zahvaliti domaćinu motoklubu Vinkovci koji su pokazali dobru volju da ugoste najbolje vozače ove discipline baš ovdje u motoklubu Vinkovci. Znači, jedno dobro društvo, jedno dobro okruženje koje garantira jedno dobro druženje među ovim vozačima koji jasno plijene svojom brzinom kad su na cestama. Evo, danas sigurno bude ugodno primiti priznanje za te dečke baš ovdje u Vinkovcima. A za kraj večerašnjeg niskog starta ostavili smo sportski koktel, pregled svih najznačajnijih sportskih događaja u vikendu koji je ostao za nama. Uzbudljivi neizvjestan bio je derbi Vukovarsko-srijemske županije odigran u okviru petog kola prve A skupine prve lige odbojkašica. Vukovar je na domaćem parketu tek nakon pet odigranih setova pobijedio sastav Vibrobetona. Vukovarke su vodile 1-0 i 2-1 u setovima, a odlučujući peti set dobile su 15-6 za konačnih 3-2. Vibrobeton je četvrti s 9 bodova, a Vukovar peti sa 7. U sljedećem šestom kolu Vinkovčanke u Lenijama igraju protiv Zagrebačke Mladosti, a i Vukovar je opet domaćin i to Poreču.
Peto kolo druge skupine prve A lige odbojkaša donijelo je treću ovosezonsku pobjedu momčadi Borovo Vukovara koja se lako obračunala s Pulskim Centurionom. Završilo je 3-0 po setovima 25-14, 25-18 i 25-22. Vukovarci se trenutno nalaze na diobi drugoga mjesta, do sad su osvojili 10 bodova koliko je Gorica. U vodstvu je Šibenik s 14. U šestom kolu Borovo Vukovar je ponovno domaćin, u sportskoj dvorani Borovo naselje igra protiv posljednje plasiranog Broda. Prvenstvena stanka čini se razbila je pobjednički ritam rukometaša Vinkovačke Spačve koji su u devetom premijer ligaškom kolu izgubili na gostovanju Bjelovaru. Prethodno povezali su tri pobjede i stabilizirali se u gornjem domu ljestvice. U Bjelovaru je izostao učinak ponajboljeg strijelca Šarenca koji je ostao bez pogotka, promašio je svih pet šuteva. Slabu utjehu zelenima sasvim sigurno predstavlja spoznaja o tome da je Šijaković sa 7 pogodaka bio najbolji strijelac utakmice. Bjelovar je inače pobijedio rezultatom 26-22. U desetom prvenstvenom kolu trenutno šesto plasirana Spačva u slavonskom derbiju je domaćin 13. plasiranom Đakovu. Rukometašima Županje nikako da krene. U sedmom kolu prve Hrvatske lige pretrpjeli su novi poraz. U Rijeci ih je domaća Kozala ostavila u minusu za čak 17 pogodaka. Završilo je 39-22 za domaće. Županja nakon sedam kola zauzima predposljednje 12. mjesto s 4 osvojena boda koliko imaju još Prelog i Osijek. Na začelju je Ivančica Ivanec bez bodovnog učinka. U osmom kolu pred Županjom je teška domaća zadaća. U goste joj stiže drugoplasirani Rudar iz Labina. I u petom kolu košarkaške A2 lige Istok momčad Vinkovaca nastavila je niz poraza. Gostujući u Požegi, peti im je ove sezone. Požežani su slavili s 15 razlike 75-60. Izgubili su i Županjci i to u Belišću 73-92, dok su vukovarski klubovi u petoj prvenstvenoj dionici bili uspješni. Vukovar je u gostima bio bolji od Olimp Inspekt Inga 101-73, a Borovo, također u gostima, od Osječkog Sokola 88-68. Na vrhu ljestvice je Požega sa svih 5 pobjeda, Vukovar ima 3 pobjede i 2 poraza, Županja je na 2 pobjede i 3 poraza, Borovo ima polovičan učinak 2-2 i utakmicu manje, a Vinkovci su, kako smo već rekli, sezonu otvorili s 0-5. Treća Hrvatska nogometna liga Osijek-Varaždin stigla je do 13. kola u kojem su nogometaši Vukovara 1991. napokon pronašli nadahnuće i prekinuli crnu seriju od 4 utakmice bez pobjede u kojoj su 3 put izgubili i jednom remizirali. U Čakovcu su porazili domaće Međimurje s 2-1, strijelci za Vukovarce bili su Plum i 6. Mladost iz Antina nastavila je stvaralačku krizu, ni u trećoj uzastopnoj utakmici, točno otkako ju je preuzeo Goran Meštrović, nije zabila pogodak. Doduše, nije ga ni primila, Antinjani su osvojili bod na teškom gostovanju u Koprivnici, gdje su s istoimenim domaćinom odigrali 0-0. Mladost je treća s 3 boda za ostatka za Slavijom i Imenjaknjom iz Ždralova, dok je Vukovar 9. U 14. predposljednjem jesenskom kolu oba predstavnika naše županije igraju na domaćem terenu. Vukovarci protiv Višnjevca, dok Mladost dočekuje Belišćane. U četvrtom kolu druge Hrvatske malonogometne lige Istok odigran je vinkovački derbi između Aurelije i Vinkovaca. Bila je to fantastična utakmica u kojoj je postignuto čak 16 pogodaka, a okončana je bez pobjednika 8-8. Vinkovci su 4,5 minute prije kraja vodili 8-4, no Aurelija je u ludoj završnici uspjela izjednačiti i osvojiti 7. ovosezonski bod. Vinkovcima je sinoćni bod tek prvi ove sezone, prema prikazanom u derbiju ta momčad vrijedi mnogo više. Unatoč silnim financijskim nedaćama koji ih pritišću sa svih strana, kuglači Vinkovaca, članovi treće Hrvatske kuglačke lige Zona Osijek, nastavili su s natjecanjem i to uspješno u sedmom trećeligaškom kolu, kao uvjetno rečeno domaćini jer sve utakmice igraju izvan Vinkovaca, pobijedili su Dardu sa 6-2. Igrač utakmice bio je Lamešić koji je u pobjedu Vinkovaca ugradio 559 oborenih čunjeva. Kod Darđana najbolji Laco 549. Vinkovci u osmom kolu gostuju u Pitomači, inače zauzimaju 8. mjesto u konkurenciji 13 trećeligaša. I
I stigli smo tako do kraja još jednog izdanja Niskog starta. Hvala što ste bili s nama. Budite svakako i sljedećeg ponedjeljka, ali i sutra, utorak, u 16:10, trebali zapravo i podsjećati, počinje emisija Županijski nogomet. Doviđenja.